mislim da njegovim dolaskom da će se posložiti neke stvari ako ljudi prepoznaju, a narod to hoće. Pa Škoro mi je uvijek bio simpatičan, tako da mislim da će imati ovoga veliki odaziv i broj glasača na svojoj strani. A mislim, u Hrvatskoj je sve moguće, zašto ne bi Škoro? Pa mislim da je to dobra stvar i podržavam njegovu inicijativu da se kandidira. Pa mislim da je bolje da pjeva, jer mu to super ide, a da kandidaturu ostavi nekom drugom. Ja smatram da je dosadašnja predsjednica najbolji izbor za Republiku Hrvatsku da nas predstavlja u svijetu. Pa mislim da bi bio za Frkantu. To je perverzno. Zašto mislite da bi on bio dobar predsjednik? Pa zato što ima tu domoljubnu crtu. Sviđa mi se kao osoba, kao karakter, kao osobnost njegova. Jednostavno ga svi doživljavamo kao jednog zabavljača i jednostavno ga ne mogu ni zamisliti da bude predsjednik. To je jedini pošteni čovjek i nekompromitirani. Ja svi smatraju nekim kulturnjakom, pjevačem. On je vrlo obrazovan čovjek i mislim da bi koristio Hrvatsku. Kad usporedimo s ovima sadašnjima na vlasti što rade, možda nema velike razlike između ozbiljnog i neozbiljnog. Čovjek koji je iz naroda, a ima afinitet za to. On samo hoće svoju produkciju sebe, kao on je sebičan i to je izraz strahovite sebičnosti. Kad bi mogu, dao bi mu 1000 glasova. Vjernik, obiteljski čovjek, živi od svoga rada. Kakav bi on bio kao predsjednik, to nitko ne zna. A možda se dokaže suprotno. Uvijek su oni koji vladaju, te koje mi mrzimo, ne?